Kako izgledaju podgoričke plaže nakon vikenda provedenog na njima i da li koristimo reciklažne kapacitete koje imamo u glavnom gradu? Anđela, dobro jutro još jednom. Milice, sada ćemo sve to provjeriti. Naša sagovornica iz gradskog preduzeća Čistoća se Nada Mulešković. Dobro jutro. Koliko mještani Stare Varoši koriste reciklažno ostrvo? Dobro jutro, Anđela, vama i gledalcima gradske televizije. Pa reciklažno ostrvo koje postoji u ulici Špira Mukuša u Staroj Varoši već neko vrijeme, prvenstveno je naravno napravljeno kako bi stanovnici Stare Varoši, ali i svi oni mještani glavnog grada koji žele da pravilno odlažu otpad koristili ove sadržaje. Do sada ono što smo vidjeli je da većina stanovništva koristi pravilno ove sadržaje, ali naravno tu ne možemo generalizovati jer među nama i dalje postoje pojedinci koji otpad odlažu na mjesta koja za to nisu predviđena. Ja ću podsjetiti da reciklažno ostrvo raspolaže posudama namijenjenim za odlaganje, odvojeno odlaganje suve i mokre frakcije komunalnog otpada. Tu je i mobilno reciklažno dvorište koje sadrži sve one posude namijenjene za odlaganje pojedinih vrsta otpada koje mještani stvaraju u svojim domaćinstvima. A vikendom se na ovom prostoru postavljaju i veliki kontejner za odlaganje biljnog i kabastog otpada. Dakle, imamo sve sadržaje, samo je na nama da ih koristimo na pravi način. Ovdje su sve informacije koje mogu i pomoći ukoliko se zbune. Pa da li naši građani zaista znaju kako se pravilno odlaže otpad? Baš tako kao što ste rekli, na reciklažnom ostrvu imamo i infotable na kojima piše koje su to vrste otpada koje se ovdje mogu odlagati, a za sve dodatne informacije tu su i kontakt telefoni kako bi nas pozvali i dobili sve one informacije koje su im potrebne. Rekla sam na početku i nažalost neke ružne slike koje i dalje vidimo na ulicama našeg grada potvrđuju da pojedinci i dalje ne vode računa o tome kako odlagati otpad. Ne samo kada govorimo o odvojenom odlaganju otpada, nego uopšte o odlaganju otpada na mjesta koja su za to predviđena. Nažalost, i dalje su javne površine, obale i korita rijeka pogođene nepropisnim odlaganjem otpada i to je razlog zbog kojeg su naše ekipe tokom čitavog dana na terenu. Međutim, ono što nas raduje je sve veći broj naših sugrađana koji se javlja, koji se interesuje gdje su to mjesta na kojima mogu pravilno odlagati otpad i to je negdje dokaz da će se naravno sve te loše navike u budućnosti mijenjati i naravno naši najmlađi sugrađani sa kojima smo organizovali veliki broj radionica upravo negdje vođeni time da su oni ti koji najlakše usvajaju nove navike. Ljeto, lijepo vrijeme, vikend za nama, kako izgledaju podgoričke plaže? Da, ljeto je definitivno period godine kada posebnu pažnju posvetimo gradskim plažama. To smo naravno započeli već neko vrijeme, ovih par nedjelja mnogo intenzivnije s obzirom da na našu radost sve više naših sugrađana se vraća gradskim plažama i zaista je veliki broj onih koji spas od već visokih temperatura traže na plažama. Ono što je za sada onako što smo primijetili, najposjećenija je plaža u Rogamima i zaista najveći broj sugrađana je tamo i iz tog razloga mi nekoliko puta u toku nedjelje i pojačano održavamo ovu plažu. Sve ostale gradske plaže se održavaju svakog dana. Uklanja se određena količina otpada sa svih plaža, ali to još uvijek nije neka zabrinjavajuća količina. Mi smo se zaista potrudili da u blizini plaža postavimo da li korpi ili kontejnere kako bi svi oni koji koriste plaže nakon što odu mogli odložiti otpad na pravi način. I eto, da zaključimo koliko se građani odgovorno ponašaju prema životnoj sredini. Sve više se odgovorno ponašamo, ali se nadamo, kao što sam rekla na početku, s obzirom da još uvijek postoje ovi loši primjeri, nadamo se da će, kako vrijeme bude prolazilo, tih primjera biti sve manje. Ja moram podsjetiti da su Čistoća i glavni grad zaista uradili sve što je do nas. Postavljena je potrebna komunalna infrastruktura, imamo prostore namijenjene za pravilno odlaganje otpada. Naše ekipe su tokom čitavog dana na terenu i zaista daju svoj maksimum truda da nam grad bude ljepši i čisti. Na nama kao građanima je da preuzmemo svoj dio odgovornosti i da samo tim malim postupkom odlaganjem otpada na mjesta predviđene za to damo svoj doprinos. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme da govorite za program Gradske televizije. Hvala i vama. Toliko sa terena. Studio.